Hrvatska obiluje ljekovitim biljem. Naša sikavica, na primjer, jedina je biljka na svijetu koja obnavlja hepatocite, stanice bitne za pravilan rad jetre. Matičnjak proizvodi 10 vrsta hladno prešanih ulja i desetak vrsta funkcionalnih medova. U našem FitZona centru svakom je dostupno besplatno savjetovanje, te iz široke ponude provjerenih preparata nudimo najbolje. Stalni korisnici naših proizvoda naglašavaju kako im se poboljšala kvaliteta života i energetski nivou. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Ovo je i dalje Art Cafe, a kao što vidite imamo novu voditeljicu. ime je Sandra Bagarić i ja ću vas večeras voditi kroz ovu prekrasnu emisiju, a moj prvi gost, kako bi bilo naravno pošteno, je Boris. Dragi Boris, dobro ti večer. Dobro večer. Čas a, mi je zadovoljstvo. Dobro se osjećaš u zamijenjenim ulogama. Ma fantastično. Ja ću ti možem reći, možem odmah ću ti reći. Ovo će ti biti najgledanija emisija. Dobro. A, može zamisliti, dakle, ne smije pokazati koji je prst, ovo je posao, ovo Aha. je a, ljubav, Vi imamo seks, jedan ono ti zamisli ja ću ti ispuniti sve želje. Evo. Opa! Omoči ga ti, dobro! Šta kaže? Kaže, korona i ne smije se zbližavati, ništa, seks pod maskama. Dakle, dragi gledatelji, mala šala, nastavljamo, evo, Boris, dajem, dajem ti riječ. Mada ću ja večeras voditi riječ, hoćeš mi postaviti jedno, dva, tri, pet pitanja, ništa nismo dogovorili. Koliko stignem? Neću pjevati, neću pjevat, neće biti visoki ton, a bit pristojna. Tri, dva, jedan sat, pucaj. Poštovani gledatelji, ovo je Ipak Art Cafe, ja sam i dalje Boris Homovec, vaš domaćina, naša gošća je Sandra Bagarić, jedna jedina jedinstvena i neponovljiva. Sandra, dobro nam došla. Hvala ti što si me pozvao. <laughs> Reci mi kako si ti izdržala ovih godinu dana, novog, normalnog i svega što nam se izdršavalo u međuvremenu? Uf, uh, ovo ništa nije normalno. Da, da. Korona, tako, tako, svačam je ozbiljno u granicama koliko treba. Ovaj, nisam antivakser, nisam, brate, ni za ovaj, cijepljenje. A, mislim da tu ima svega, da će vrijeme pokazati pravu istinu, ali mm -hmm. ono što je mene izbacilo i cipela to je potres. Ona je prošle godine i, a, i onda ovi, ovi, ove godine i, ovaj, i evo to mi je najveći šok. Nakon onog prvog prošle godine smo bili šest mjeseci u našoj kućici na moru mm -hmm. i beskrajno uživali. Dakle, kad sam si tu kućicu prije nekih 15-16 godina radila, onda sam ja zamišljala kako ću jednog dana kad uđem u 40-te, mm -hmm. sad bi 25, mm -hmm. ove, <laughs> uživati u toj kućici i zaista sam uživala šest, smjeseci na moru, to sam si maštala uvijek. Uh -huh. A gdje je to? A, to je u Sirkvenici, to jest u Dramlju. Ma, mala kućica, ništa veliko, ništa uh -huh. luksuzno, onako po našim gabaritima, ali vrlo, vrlo romantično, slijepa ulica, mir, tišina, čempres, pogled na more, na krk, na rijeku, na sve, uh -huh. tako da ovaj, zaista uživam. Dobro, jesi ovih ovaj godinu dana, osim što si kuhala, pekla pite i tako dalje, jesi što i pjevala? Jesam, jesam. Ja sam nekako od onih, s obzirom da ja nis, ne punim arene i tisuće i tisuće gledatelja, mm -hmm. sebi svaki Ti si skromna. mjesec... skromna. Ja sam skromna. Dobro. Ja sebi svaki mjesec ipak izburgijam dva, tri nastupa. Evo prije 5-6 mm -hmm. uh, dana sam imala dva nastupa za 8. mart. Mm -hmm. uh, jedan u Zaprašiću, do, dopustili su nam 80 gledatelja, drugi u kulturnom centru Maksimir, 31, ovako, Pristojno. super. Tako da prije mjesec dana sam imala sa Martinom Tomčić uh, u Žerve u Opatiji, tamo su su nam dopustili 100 mm. gledatelja, Uh, ja bi nastupala i pred dvoje gledatelje i troje, samo da se radi, da imam razloga kao ovako danas za tebe se sredi, to obuče da, neku da, da, bolju stavitu. Hvala da. ti, hvala ko crve je došla napada, bla, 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 bla. <laughs> tu se nam svašta nešto donijela, odnosno poklonila mi svoje CD-ove. Pa, hvala ja, ti na tome. Ja sam ti poklonila, nadam se, mada mi moj sin je rekao, ja sad snimam jedan CD sa Zagrebačkom filharmonijom, moj uh -huh. sin me ismijao, rekao, jao, snimaš CD, to je valjda vizitka, legitimacija, to više niko ne radi. Uh -huh. ali to je evo kao pa se. Da, da, možda bi trebalo u vintič ploču, onako. e mm -hmm. to, to bi bilo super. Mm -hmm. uh, CD su svaki različit. Nije da se ja kao umjetnik tražim, ali evo prvi moj CD se od sna je Darko, moj suprug, napisao glazbu na stihove Venesa Kiševića, tad smo se jako intenzivno družili, gdje uh -huh. ja u stvari malo recitiram. Dakle, moja, moja ovaj, vokacija je krenula od tog šansonjerstva lagane zabavne glazbe, pa je onda otišla u smjeru operete. Uh -huh. A drugi CD je Adagio, posvećen mojoj pokojnoj profesorci Liljani molnata Talajić, koja je govorila, maco, hoćeš ti ikad ništa ozbiljno napraviti u životu. Uh -huh. Pa eto, tako ja, taj ovaj, ta jedan dio Is Neko, to. Da, ko je, koja publika ne zna u stvari jako volim pjevati u crkvama nema, uh -huh. nema mikrofona nema, da, nema je tehnike tako je prirodna akustika, orgulje uh -huh. i zaista nekakva onako intimna molitva a, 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 drugi, a, treći CD je a, CD sa mojom kolegicom Martinom Tomčić, prije 10 godina nastao, uh -huh. još uvijek mi radimo te koncerte evo kažem prije mjesec dana smo imali opatiji uh -huh. koncert, ovaj, gdje smo mi pokrali tog crossovera, u stvari smo bili a, i prije Maksima Mrvica i Jane Rucner onako začetnici tog nekakvog krossovera sovera, ali na kraju svaka otišla u svoje karijere i tako je ostalo na tom jednom CD-u. I ovaj zadnji CD koji sam u stvari sad napravila u koroni, a to je hrvatska vokalna lirika. Uh, prebanda HC, Zajec, Popondopulo, znači skladatelji 19. stoljeća nas prilaza na 20. stoljeća. To je neka akademska literatura, to zaista nikog živog ne interesira, to će stajati negdje u arhivi. Jednog dana kad ja keknem reče bila jednom jedna operna, <laughs> operetna koja je to tako nešto snimala, pa osta, ostaje nekakav trak. Dakle, to niti je profitabilno, niti išta. Mm -hmm. To je čisto jedna mala moja mentalna higijena u stvari, ovaj, eto, Da, ostaneš larinksa. u formi. Da, tako, da, da. Da. Dobro, kad ovaj surađuješ sa Martinom Tomčić, to su onako dvije jake žene bučne, dominantne? Kako, kako funkcionira taj odnos dvije? Od Nas dvije smo ono tako kompatibilne, a tako različite. Mm -hmm. Svi doživljavaju mene ono, joj, ja sam slatka, mila, divna, krasna, znam biti puno opakija od nje, puno ono, niko se on, bambilice, svi lice, slatkica, a mm -hmm. onda fu. A kad Martina dođe, on kažu, ujeno, ne baba svi boje. A Martina je u stvari jedna dobra, topla, meka duša, uopće nije takva kako mm -hmm. se prezentira je na samo van. To Apsolutno. Mm -hmm. A mi smo se upoznali, u stvari, naš prvi duet je bio u Petrovoj bol bolnici, ja sam sa, rađala mog drugog sina Lovru, Dobro. a ona je rađala novu par sati iza mene, tako da smo tu shvatili da nam se uzglađaju te visine i te frekvencije. Ova, I onda se tu izrodila ta naša suradnja, znamo se dugo. E, jeste a... sigurni da vam nisu zamijenili bebe? Ne, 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 nisu Zono. sigurni. Ne, ne, ne sigurno. Ne, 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 moj moj jedan biljeg ovako tu idu, ono, čim se ja, moj muž okay. odnog, broj prstiće i sve skupa tako da ne, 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 Dobro. ovaj, uh, skroz su različiti, ali Martina i ja se družimo i privatno i poslovno i kroz, i kroz djecu i super, mm -hmm. super funkcionirao iste te smo, u stvari smo kampanjci, jedan i drugi ne volimo puno probati, moj muž pošizi s nama i kaže, ćemo mi napraviti jednu poštenu probu, mi kažemo, prepusti trenutku. Uh, nemamo, po, nemamo potrebu natjecati se na sceni, uh, Martina mene pokrije gdje sam ja slabija, negdje ima maco, ne znam, onaj upad, gdje ono, je ono, sinkopa si punktirano, onda ona ja nju pokrijem, tako da super, super Nadopunjavate funkcioniram. Nadopunjavate se. Apsolutno. Uh -huh. Reci mi, u kojoj fazi danas je negdje onako tvoja karijera? Uh, ni u kakvu korona pa Moja karijera je, sad je stala dana. na dvije glavne uloge koje sam igrala do, do dakle, ove karantene, a to je Grofica Marica u, u nebrojeno izdanja uh -huh. uh, i Jalta Jalta na koju me Vlado Štefančić pokojni nagovorio, koju sam ja odbijala tri puta, nisam htjela prihvatiti. Zašto je... si uh, Zato što je uh, po vokaciji sam ja uh, sklonija operi opereti, dakle to su imposti, impostacijski puno zahtjevnije uh -huh. role pjevački, Uh, u mjuziklima je puno parlanda, mada ja sam koketirala iz glumom i ušla i u glumački žanr i snimala se punice i bavila se voditeljstvom, što se sve može vidjeti, da mi je to vrlo ovaj, sve uh, uh, blizu. Uh, međutim, um, Sanda Langerholz je napravila i ona stara generacija, tako vrhunski tu da, jaltu. Ja kad da. sam to gledala i kad sam vidjela koji je to... I postavili su uh, tako visoki standard. standard. sam ja rekla, wow, rastoriće me, uh, uh, ja ne mogu tako to duboko, baršunasto, poderano muško, Kobanja sto pjevati. Mm -hmm. Međutim, Vlado je toliko inzistirao, rekao ja trebam jednu dominantnu jatku ženu kad stane s rukama u džepovima da je onako vojnički, ti si to. A, I uspio me nagovoriti i moram priznat, sam mu zahvalna sam neki dvjestotinjak i alti odigrala mm -hmm. i užasno zavoljela tu ulogu. Trebalo mi je vremena... Ovaj, da ti sjedna onako. Da, mm -hmm. da, jer to je prva moja uloga u hlačama, uh, muškobanjasta. Uh, ja sam je malo malo smekšala od Sande od drugačiji smo tipovi jednostavno mm -hmm. ovaj, uh, mm -hmm. i umjetnički i po bojama glasa po svemu. Ali moram reći, ja, ja sam imala beskrenu sreću jer smo, a, nas tri bile u postavi, to je Renata Sabljak, Danijela Pintarić i ja. Uh -huh. a, za razliku od one generacije koja je odigrala 500 predstava bez alternacija, uh -huh. što im skidan kapu, da. mi smo se ipak na neki način smjenjivali, nadopunjavali i to je u stvari to. A opereta je nešto gdje sam ja usudim tu si se... Ti doma. Apsolut. Da, usudim se, apsolutno reći, ono, apsolutni apsolut, vladar. I tako već jedno 30 <laughs> godina i danas sam rekla mu mužu... A, da, nije se još pojavila, ali kad se pojavi, ja ju rado ustupam, ali ako nima više ni operete, ni scene, ni publike, mm -hmm. tako da nije mm -hmm. uopće stvar. Ovaj, ali oper, ja operetu živim, već četiri mm -hmm. sata, mm -hmm. doma je živim. A, što si zapravo najviše naučila od Vlade Štefančića i koje ti on, on onako neke tajne zanata otkrio ili te uputio ili te modelirao i tako dalje? Moj susret s vladom je dakle na drugoj godini uh, akademije gdje mene mm -hmm. dovodi moja profesorica Ljiljana Molnarta Lajč, moja scenska majka i da ja upoznam svog scenskog oca. Mm -hmm. uh, vladom je... Dakle dvije onako sudbinski bitne Absolutno, osobe. S tim da je moja prija, profesorica je bila beskrajno nesretna što sam se ja tako integrirala, ostala tu, nisam tijela dalje, uh, pod navodnicima nisam bila tako ambiciozna, ja uopće nisam karijerista, mene je karijera negdje stizala, sam rekao kuž za mnom, kuž za mnom, ona ide. Ja sam znala prepoznat trenutak, mm -hmm. uh, odredila sebi davno da ću biti glavna u svom selu. Uh, putovala sam ja i po svijetu i hodala. Mene to ništa nije tako ispunjavalo. Sa, pale sam na svijetu u Njorku, u Parizu, u Tokiju, ne, ne znam gdje. Uh, sretna sam što smo moj muž i ja zajedno radili. Dakle, da se vratimo na Vlado Štefančića. Da. Vlado Štefančić je meni uh, dao jednu životnu školu uh, odnosa sp poštenja sprem tog zanata. Da, uh, filigranski me izradio. Uh, učio je sa mnom uh, od, od hodanja do uh, Sonja Kastel, na naša velika koreografkinja mm -hmm. koja, koja me učila uh, osnove Polke. I bivša polke, balerina. Ap apsolutno. Koja je, u, u to domu sam ja radila prve svoje grofice Marice Kneginje Čardaša. Učili smo kako se Čardaši plešu, kako valceri. Uh, dakle, ima, učila sam zaista od najboljih. Od mm -hmm. ljudi koji su toliko Uh, voljeli teatar, poštivali taj naš zanat, uh, nas mlade ljude skupljali. Vlado Štefančić imao jednu fenomenalnu osobinu, a to je da je napravio ansambl kazališta komedija. Dakle, mm -hmm. nas je uzimao, tu je bila uh, Čuček, Milaj Legović, Džani uh, uh, Stipaniće, Renata Sabljak, Danijela sve nas je doveo, Vandu Winter, da. sve nas je negdje stavljao on uh, i točno je radio repertuar za nas. Za, mm -hmm. za operetu je radio repertuar po meni, za Džanija, Renatu Sabljak je radio mm -hmm. repertuar musicalski. Sako je dao prostor da. Apsolutno. I svi smo u tom našem teatru izmiješali i drama i opera i opereta. Svi sve radimo. Nema fah idiotizma, Nemamo kao u drugim teatrima ti si samo operna primadona. Mm -hmm. Što je za moj karakter, ličnost i u stvari ja sam došla ono, na svoj teren, na, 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 na pravo mjesto. A, Vlado, Vlado je mene uh, dakle, izgradio kao umjetnicu. Uh, s njim sam odrastala s obzirom da sam došla u teatar sa 20 godina. Mm -hmm. Dobila stipendiju zahvaljujući njemu, što je meni tada kao uh, nekom koji je došao iz Sarajeva u malo u podstanarskom stančiću jako puno značilo. E mm -hmm. tu sad dolazi na kečulje moja profesorica i mislila da ću ja malo uzeti sebi negdje možda u zbor nešto zaradit, pa ću ja nastaviti butterfly, pa ću ja nastaviti ne Da, da, ona je imala onako njenu, velike, nje, ambicije. velike ambicije. Velike ona, ona je htjela da ja idem njenim stopama. I ovaj, malo je čak bila protiv veze mene i mog sadašnjeg supruga, tad mm -hmm. smo se zabavljali, ali ja sam se samo tijela udat, ja sam tijela djecu, ja sam tijela radi to što radim, ovaj, lijepo, ugodno, lagodno živjet, zezat se puno mm -hmm. u životu, dat najbolje od sebe što mi je dragi Bog dao, a to je tog glasa, karaktera, tog nekakvog temperamenta, tog nekakve mm -hmm. te koju na kraju krajeva publika prepoznala i voli kod mene. I ovaj, um, i onda je moja profesorica malo bila u stvari tužna, rekla ja sam te tamo dovela, baš sam se zeznula. Mm -hmm. Ja sam nakon toga kod nje završila i i radili smo mi i travijate i butterfly i ja sam kročila čak i u operu sa Điđi Šutejom ljubavni napitak. Taj ljubavni napitak je dosta sličan a, opereti po, s obzirom mm -hmm. da, po, da, da. su opere uvijek tragične. Mm -hmm. Ja sam stalno govorila moje profesorice, ja neću da umirem, ja neću ni da glumim, da umirem na sceni, pustite mi, ja hoću da imam puno ljubavnika, šarene haljine, puno crvene boje i da je to sve veselo, uh -huh. kičasto, kitnjasto, što je malo opereta, apsolutno. Uh -huh, uh -huh. Ali meni se to sviđa. Ja sam jednostavno negdje to ispotencirala kod sebe i ja sam takva, takva i doma kad nemam predstavu. Uh -huh. uh, sad ću ja zvučat kod da imam sto godina. <laughs> <laughs> ali kad sam ja ono pričao sa, sa gospođom jer smo se često nalazili, radili smo intervjue, ali smo znali pit kavu na Britancu. Uh -huh. Onda je ona u to vrijeme, dok si ti još bila na njenom klasu, Aha. rekla u, veli, imam jednu malu. <laughs> <laughs> Nemoguća je, veli, ne znam šta ću s njom, veli, ono, pokušava mi je nekako modelirat, veli, ono, živi vrag, živi vrag, veli, ali toliko je talentirana, veli, ja dajem ruku u vatru da ću ona napraviti veliku karijeru. Dakle, ona je stvarno vjerovala u tebe. Moja profesorica i ja smo se voj... mi se i dan danas volimo, jedan dan danas odem na njen grob, moj svekar bi pokupan dva reda ispod nje i a, odem i pričam s njom i sjetim se neki njeni savjeta koji mi je davalo u najbolju namjer, tad su išli na živce da se razumijemo. Naravno. A, a, bila je prisutna kroz sve faze mog života i, uh, i, i braka i udaje i rađanja djece i družili smo se privatno. Ti naši satovi bi počeli ujutru u osam, mi bi tad je akademija bila u Gundulićevo stara uh -huh. akademija, mi bi popili kavicu u Verdiju, onda su se obično nek gableci nekih hrenovki, uvijek se nešto jelo, moja profa je prava ona bosankuje, uh -huh. ajde, dajde maco jedi, vidite kopilić, ja sam dakle kad sam došla na akademiju imala 49 kila, ono malo dete 18 godina uh -huh. ovaj, uh, iz izbiglica i iz Sarajeva, ona, ona je imala tako jedan materinski odnos prema meni uh, voljela je voljela je tog nekog hahara u meni, to nešto što nikad nisam imala idolo kao drugi, ono, ja kažem profesorci, mm -hmm. da, drugi su vam vazeljin, vazeljin profesorce, ja vam kažem što mislim i gotovo. Tako dakle, da, našli smo se iz te bosanske strane, brbljive mm -hmm. smo temperamentne, na neki način jake, svaka na, na svoj način mm -hmm. i beskrajno smo se zavoljile. Ja, ja znam, cijelo vrijeme imali smo mi faze i svađa, ona meni, dakle, nije tijela potpisati diplomu, jer sam ja zamijenila umjesto mi u bojemima koja umire, Bila mm -hmm. ja sem rekla, da oh, ne mogu, da ja to, to mne ukanje in to umiranje in te, te, te šmizlaste ženske, ja oče. Mizeta, mizeta je karmen, mizeta, mm -hmm. je, Carmen, mizeta mm -hmm. je kurtizana. In mislim, jaz sem bila v taki, in potem sem ja promijenila sebi svoj repertoar, ona mi je tjela dočeti diplomske, ni mi tjela podpisati, pa smo se mirili, pa sem jo ja upisala magisterij kod nje. Pa smo imeli fazo, kad je Darko moj, ki je radio s njom v njeni klasi, bil tampon zona. Mm -hmm. Ovaj, onda bi na meni kradom došla na predstavu u nekakav tamo red i onda mi kažu eno ti profo, naravno da ja vidim ovaj. Darabu, ovaj da, da. Kad se nas ne možeš da je ne vidiš. ili, ili uh -huh. jako, ja, tako da beskrajno, beskrajno smo se voljeli i prije smrti sam ja još i Saraja donijela nekakve tulumbice, suđukice uvijek je govorila maco, maco, ja sam smršala, nisam pa je počela vježbat, pjevat, uh -huh. radit. A, međutim, baš, baš je, baš je kopnila i da, njena smrt me tako pogodila. postoje ljudi koji ono, ostave tak nekakvu čudnu vezu na, na, na da. s nama, da, da nakon njihove smrti u stvari osjetimo mm -hmm. njihov i miris i boju glasa da, i njihove da. rečenice. Tu su, negdje su prisutni je, je, je. oko nas. Ona, ona je definitivno. Da, ta, da. Da, da. Reci mi ove, kad si preuzela Jaltu, da li je Sanda gledala neku tvoju predstavu? Ne, nije Sanda Langerholtz, je već, već a, do, dosta u mm -hmm. lošem stanju zdravstvenom, ima mm -hmm. ima godina. A, n, nije gledala Jaltu, ali je njen sin snimao našu jaltu uh -huh. ovaj uh, darko je moj radio sa sandom lagehot kad sam ja još bila student oni su imali prekrasne koncerte uh, pula rovinj ja sam kao ono koko klinka. dakle studentica sjedila ovako i gledala cijeli cijeli taj njen uh, repertuar uh, u, i u stvari uh, uvijek me privlačilo ne toliko belkantističko pjevanje kao samo pjevanje staviš uh -huh. rukice pa voziš taj tonko violina pod nekakvom ligaturom nego sam uvijek imala potrebu uh, za, riječu, za, za za to kažem Uh, volim i poeziju, volim reciti, recitaciju, volim uh, uh, se igrati riječima jako. Ja, ja vjerujem da publika ne može popratiti, moje sin obično kaže udahnule, a te gdje prestaneš. Um, brzo mi radi mozak, brzo si slažem riječi, brzo sve to skupa imam problema da ljudi me ne mogu pratiti. Pratit. I onda mi mm, uh, moj muž kaže, aj malo ru, povuci ručnu, malo uh, uspori, malo stani, malo, malo, stani, daha, malo, da, da, malo uh, largo, nemoj stalo biti vivače, vivače, prestisimo, prestisimo. Ali valjda će to čisto isto doći godinama, kad se malo umori, kad sumljena. malo <laughs> da će biti po stariji dana, ajme, Nema to, da, to ja <laughs> Strašno. <laughs> Mislim da to nećemo doživjeti. <laughs> a dobro, tak i ko volje, volje, ko ne volje, šta da mu radim. <laughs> koje su stvari koje bi voljela ona, um, sebi dati u nekakav zadatak ili se iskušati još u nekim stvarima, a do sada ipak nisi? Pa skoro, u, profesionalnom u profesionalnom smislu sam skoro sve si nekako stvar. Dugo sam si željela recimo pjevati travijatu, da se vratim na pokojnog džidža Šita. Kad, kad smo radili a, ljubavni napitak, ja sam osvanula u HNK na podijeli travijate, i dakle ja sam travijatu na tom a, svom magisteriju mm -hmm. ovaj, nastudirala i sve skupa. Međutim, to sice okolnosti nije došla tamo travijata na red. Ja sam negdje tu travijatu izvodila na nekim svojim koncertima, malo oživjela te travijate u nekim svojim životima, bivšim ovakvim onakvim mm i -hmm. ovaj, izgušti. Si je. Ne, mo ne mogu nam se valjda sve želje ovaj, ostvariti, Ostvari. ali što se tiče ovog nekakvog scenskog izričaja, pa mislim da sam... Jel bi spila... voljela film? Pa film, to nisi bi, film bi voljela, jedan fin i ozbiljni film, onako s godinama. Jedna druga, druga ja koju možda publika, što je moja profesorica kaže, volim te slušati u crkvi, volim te slušati kad si bolesna, mm -hmm. jer i ta moja lepršavost i površnost i brbljivost a, skriva u stvari, svi mi imamo jedno, dvije maske u naravno. sebi. a naći, naći, na dobrog redatelja koji može isčupati iz tebe svašta. Radila sam gospođicu iz Maksima, to je naravno isto vodvilj mm -hmm. a, od Fedoa i tad sam radila sa Evicom Punčevićem koji uh je -huh. sjaj koji je m, naprosto otvara u tebi ne, ne, neke ladice za koje nisi ni svjestan ni, i onda si mislim a, kako te dobar redatelj kao, kao i dobar dirigent a, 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 može, može izvući svašto od sebe da se sam iznenadiš, može, može dobiti mm. od tebe ovaj, da, recimo ja dugo sam imala a, osjećaj da ja ne mogu zaplakati, inače nisam od, od onih šmizlasti ženskica koje plaće mm. to bi voljela tako neka ovo a, a, inače sam ja dobila, mene prebaci na agresiju i to verbalno što je još gore mojim dečkima slušati ono da opali mi šamar sam me ne Nije lako. <laughs> ne, ne, teka, te, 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 ta mama je košmajser. Ovaj, ali dobar redatelj uh, sa dobrim, dobrim tekstovima i na kraju kraja kako starim. Uh, lijepo, lijepa je ta lepršavost. Ja ne banaliziram lepršavost, ne ba banaliziram koketnost, uh, ne banaliziram komediju. Mislim da je komedija u nekim segmentima puno iskrenija i puno teža od tragedija. Aj da, sad sve, sve, je, sve je teško ako nije falično. Ako mm -hmm. ako je komedija isparodirana, ona je ona je za, mm -hmm. dakle Neke tvoje, tvoje kolegice, tipa Jasni Bilušić ili, ne znam, Sajest Rades, zdenke Kovačičak i tako dalje, su si same, Ksenija Prohaska, mm -hmm. su si same birale nekakve projekte, uh, pronalazile tekstove, kupovala autorske prave i išli postavljati neke stvari, recimo o Edith Piaf, tako o, je, tako o, je. o Billie Holiday i mm -hmm. o Elie tako je, da, tako dalje. da. Da li u tom smislu si razmišljala da možda ti pa tako nešto Ima jedan nešto tekst, uh, Marija Seklez je prije par godina, par ima, ima sa 10. godina, ovaj o Mariji Kalas mm -hmm. jedna predstavica. Masterclass. Tako je, tako je, da recimo recimo ne nešto u tom smislu. Ali ja imam sreću, dakle, Darko je glazbenik, moj suprug mm -hmm. i mi u stvari sebi kroz te naše koncerte ja otvaram neke, neke, neke druge ladice. Tu ne moram ulaziti u, ve, u velike produkcije, tražiti kazališta, moljakati nekoga. Ono što ja kažem, radim od, od ivenata, šansona, kancona, repertuara lida, francuskog, njemačkog, mm -hmm. talijanskog, sarsuela, španjolskog. Dakle, za sve to imam onako vrlo ozbiljne koncerte. Ono što bi ja primarno voljela raditi, ali nemam tržište za to uh -huh. uh, i to je sad sljedeći CD kad završim ovaj sa Zagrebačkom Filharmonijom koji je zaista u stvari jedna kruna onaj nekakvog mog um, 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 omaž mojih 25 godina koje sam imala prije dvije godine, sad je već 27 kako nas je ova korona pojela, uh -huh. ali taj CD ima jednu svoju... Bliži se 30. Da, bliži se 30, <laughs> a gotovo je sad ljudi razumiju koliko ova ima godina, dobro uh -huh. izgleda, ovo je botoks, ovo nisam, ništa, sve prirodno, sve od majke rođeno. ovaj Voljela bi raditi Rahmaninova i Čekovskog. Jako ja, sam zaljubljena u te ruske klasike, u rusku književnost, u, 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 u rusku veliku široku frazu u rusko, mm. ru, rusku ljubav, rusku, dušu. Trice, u rusku dušu, da. da. A, tako da mi je rahmaninovića i imam taj program, to je deset Rahmanjinovi i deset Čajkovski, to uspjela sam i prodati jedno osam, 9 puta. Mm -hmm. A, to jednostavno publici nije interesantno, nije ljudima interesantno, nije, mm -hmm. ne, ne znam što bi rekla, ali, ali sam si ja rekla dok još mogu, dok još nije veliki oh, tremolo, mm -hmm. <laughs> to ću si još snimiti, ovaj, tako da ću nekako završiti to svoje putovanje kroz te svoje CD i kroz nekakav taj, te glazbene žandrove koje su meni afinitetima skloni. Naravno. Super. Uh, nastavit ćemo razgovor u drugom dijelu. <laughs> <Dobro. laughs> Ti napravi mali predah. Poštovani gledatelji, idemo sada na PP bloku. Ujedno vas podsjećam da posjetite našu službenu stranicu Art Cafe na youtube na kojoj se nalazi arhiva svih dosadašnjih emisija. Vjerujte, ima zanimljivih emisija i sjajnih gostiju. Pa pogledajte, idemo sad na Pepe blok i ponovo se vraćamo. Sandri Bagarić. Temeljitelj sam brenda Matičnjak koji osigurava biljne pripravke u čistom nepatvorenom obliku. Naši fitoterapeutski favoriti su crni kim, sikavica, piskavica, slatki pelin. Naše proizvode možete pronaći u ljekarnama, trgovinama zdrave hrane ili na web shopu. Koji je pripravak za vas najbolji i kako ga koristiti, provjerite u našem savjetovalištu Fitzona centru u Zagrebu, Krančevićeva 30. Savjetujemo vas utorkom, srijedom i četvrtkom. Dođite, da vam otkrijemo prave mogućnosti fitoterapije. Sandra, kako se nosiš s ovim 40-im godinama? Divno. A, ali Kažu da su se te granice pomakle po 10 unazad pa da su sad 40, 30, 50, 40, ali činjenica je da se ljudski vijek produžuje da nekako se ljudi i u tom godinama onako mlado osjećaju. Ma ne znam, ja uopće o tome zaista ne razmišljam. Ja samo vidim te godine kroz djecu. Moj sin ima 21 godinu, stariji Marko, mm -hmm. mlađi ima sad će 17 lovro i tu nekako malo osjećam. Oni mi znaju nabijat komplekse u smislu da, da me pregazilo vrijeme, da sam vintage, da sam staro da ne pratim tu tehnologiju i sve. Mm -hmm. Ali što se tiče mene, još uvijek me pere adrenalin, još uvijek sam si dovoljno brza. Tu i tamo se znam, ufa da se malo zaležim, pa malo, malo negdje škljocne, škljocne, mm -hmm. ali ovaj... Normalno se nosim. No, normalno nemam, nemam potreba biti uh, bez bora, imam svoje bore, ne, ne nisam Naravno. ne podliježem svim ovim ovim estetskim uh, čudima koja nam se nude, mada ih imam na prestiž uh, šalju mi reklamiraju ovog, no, ja kažem, ja ću reklamirati sve ako mi platite, niko ne para, svi daju kompenzaciju. Evo me ja se rekao neću bocat. Tako da, da ovaj za sad još uvijek I treba voliti svoje bore, znači jer ih zaslužiš Oni su žive. oni su odraz mog života, moj tuga, sreća, svega mogućeg. Ali uh, ja možda mogu, malo sam bahata, jer uh -huh. Bog ili moja majka Lidija, genetika, su mi zaista dali jako puno. Da, uh, da moraš biti Apsolutno. Tako uh -huh. da uh, imam još uvijek 4-5 obroka, večeram i u 12 i u 1, u obilnim količinama, kad kako hoću. Na kraju kraja sam dugo imala problem su svi kad su me tijeli anulirati i devalvirati u onom smislu a, umjetničkom, rekli, ja kaj vidi kak je mršava pivačica, to. Tako da ja ću sad konačno s vremenom, kad to još malo hormoni porade malo bude bukica, <laughs> ovaj kratnica, onda ću biti prava jedna operna pivačica, prima mm -hmm, dona. Mm -hmm. Tako da ne, nemam, nemam nikakvih problema. Dok je meni mog karaktera, dok ja uspijem sama sebe zabaviti, nasmijat, a, svi smo zdravi, živi i dok je tog crnog oka, oka koje se do duše malo pada kapak, malo, mm -hmm. ali se još uvijek ono smije i ko kliker je. Reci mi, jesu djeca um, imaju li glazbene afinitete ili su njihovi interesi potpuno drugačiji? Djeca su muzički pismena, a završili su osnovnu školu klavira. Mm. Imaju neke prve nagrade sa tih ono školskih, čak, čak i ovih uh, državnih evropskih natjecanja. Međutim, nisu htjeli nastaviti dalje ni jedan ni drugi. Mm -hmm. Marko studira ekonomiju, Lovro ide u gimnaziju, neku arhitekturu crta. Lovro je punje, punje. Lovro je najtalentiraniji od cijele naše obitelji. U stvari, mm -hmm. onako, dosta je, dosta je senzibilan umjetnički, ima baš puno, Kreatira. puno talenata. Uh -huh. E sad ćemo vidjeti gdje će se to isprofilirati ili će se to negdje pogubiti i negdje će se, ne znam. U svakom slučaju meni moji roditelji nisu nametali što da radim u životu. Mi smo im očkrinuli sva vrata. Uh, Marko danas svira Olivera, Džibu, dakle vidim uh -huh. da on ima jedan onako uh, gažerski repertoar, može zadovoljiti jednu, jednu omanju svadbu. Uh -huh. uh, Loro je... Lovro se digao od klavira i on za sad klavir mu je negdje, negdje mu stoji. Sad mm -hmm. vidjet ćemo da li će mu se vratiti, bar po tom smislu da, da je moj hobi, mm -hmm. ali ovaj, u stvari mi je danas drago da, da se ne bave glazbom. Mm -hmm. Mislim da je to danas, da, pogotovo klasična ozbiljna glazba koja zahtjeva jedan stvarno ozbiljan studiozan pristup, jako, jako puno rada koje se na našim prostorima, ako ne napraviš veliku svjetsku karijeru sad, koja nije za svakoga, cijeli, da. A, da, da, mm -hmm. da, a sad, 에어 Mm -hmm. na njima i da biraju što kakav, će. Je, kakav je tvoj odnos prema Zagrebu u koji si došla ono, zapravo u nekim ranim godinama? Koliko se on mijenjao i uh, jesi li u međuvremenu se počelo osjećati kao Zagrebčanka ili si uvijek ostala ono mala bosanka kako je to sad u velikom gradu? Ja uvijek potenciram da sam ja mali veseli bosanac i to mm -hmm. je moj nekakav onako ovaj, Neki, ono, zaštitni, zaštitni znakić. Znak, tako je. A, ne stidim se svoje Bosne, kaj kad ne mogu, jednostavno ne, nije prirodno u meni. Mm -hmm. ovaj, moj sin kaže kaj bolan izvodiš tu, mislim se da mi imamo neku kombinaciju u cijeloj priči. Obožavam Zagreb, živim mm -hmm. u centru grada, evo kažem i ovaj sad potres me koji me malo prodrmao, bi ne bi mijenjala, išla negdje, mijenjala kvart i sve. A, dakle, ta moja divna ulica gdje sam ja za dvije minute kod hnk -u, u Kavkazu, popijem kavu pa se proštam preko cvjetnog pa odem na plac, svaki drugi dan, svaki dan idem na plac. Mm -hmm. A, kazalište mi je ono, na deset minuta hoda od kuće, Darko je akademija, A, te prednosti nekakvog grada, izlo muzeji, botanički, te šetnja, svaki dan si šetam 10 km Dubravki put, smrok, odem na šestinsku crku, pa se spustim do hotela Aspa, se onda sam na britanci mm. pa To je dobra tura. Da. da, to, je, to, to si mm. ja odredim, I sad nekad imam društvo sa, sa prijateljicama gdje onda malo više klaframo, ali mm -hmm. i to je jedna, a, jedan psihički tretman u stvari, umjesto da plaćamo kako u Americi plaćaju psihoterapeute. Da. Ovaj, ali, dakle, ne vižbam Jesu medijen... li te prijateljice iz umjetničkog svijeta ili se bave totalno, totalno drugim Nisu, totalno drugim poslovima. I to je dobro, to je apsolutno to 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 je, to je jedan balans. Uh, imamo nekakve zajedničke navike, jedna je otprilike su nam se klin, preko klinaca se družimo. Ova, ova druga je puno puno starija, ova Alna super plaća, ona ona je mla, najmlađa među, među nama. Ova mladi, mladi duh, ja sam jedna stara duša, onako ja sam u stvari najsretnija u svojoj pidžamici, svojoj kućici, dobra knjiga, dobar filmić, nešto fino da kuham, da se vrtim. To je tamo operetica da sam si ja u svom u svom ru, crvena postalina. <laughs> Niko, crvena Piđama i crvena postalina, Aha. i meni malo za sreću treba, nisam zahtjevna ali ovaj... kako izgleda kad imaš svoje crne dane ili kad padneš u neki bed ili u neku tugu ili, ili nešto? Ima sigurno ima, takvi dana? Ima, ima, apsolutno takvi dana, onda kako se volim izolirati, tim, volim, volim biti sama i moji znaju da ja kad ušutim da sam najgora, dakle, ovaj... Da. Znači da je frka? Da, onda je frka, ali mm -hmm. vrlo se nekako brzo revitaliziram, kog sam, kad mu se otkine rep, mene naraste novi, tak da... Ne traje to dugo, ta ne, faza? Ne, ne traje mm -hmm. to dugo, ja sam se sad već izvještila a, kroz tu svoju hepičastost mm -hmm. doživljaja sebe i predstavljanja i sebe mm -hmm. na van, mm -hmm. a, da se znam pomoć. Postoje zaiste mehanizmi gdje ovaj ono, ma daj budalo, diš se šta izvodiš tu, mislim šta, mm -hmm. pomozi si pa će ti drugi pomoć. A, a s druge strane, jednostavno sam a valjda je to Bog dao takvu narav, zaista a, uvijek u svemu vidim samo dobro. Neki vječni optimist. Da, da, Aha. da nadam se da će to tako do kraja ostati uh -huh. ili možda negdje pred kraj me prebaciti. Ili kažu ono. da je to ona čak i velika doza naivnosti u tome, ali dobro, to je zapravo bolje tako. Pa nek ja možda ja čak nisam kod sebe spoznala tu naivnost, uh -huh. ja sam jedan veliki promišljeni improvizator. Um, um, brza sam, beskreno sam brza što je u, u većini stvari plus, zna nekada da biti minus. Koliko puta si... grešeš u toj brzini? Uh, rijetko kad zato što se beskrajno vozi, vodim onom životinskom intuicijom uh, onim nečim od, uh, odavde kad me krene znači uh, da jas. da uh -huh. uh, mojim roditeljima je jako bilo teško sa mnom ja sam bila užasno zvrkasto teško dijete nisu me uspjeli uh, ubiti uh, nekako su me ono modelirali da idem ali su mi davali uvijek tu slobodu i ta nekakva moja intuicija je bila ono mali, mali tvorić koji ide kroz sve sa tim uh -huh. svojim i, i na, na tome sam sve bazirala od svog uh -huh. privatnog života poslovnog života izbora prijatelja, bilo kakvih krucijalnih poteza vrlo bitnih uh -huh. u životu. Tako da, mislim, Tako da nisi da. puno griješila na tom nekom putu. A griješila sam, svi griješili. Znači, Apsolutno nisam, nisam bezgrešna, bez uh -huh. ali bi iz te greške prihvatila, ok, kakve su da su moje su, na njima sam naučila i idemo dalje. Dakle, nisam sad traumatizirala oko tih grešaka. Ne znam, takav karakter, je. uh -huh. da, jednostavno. Uh -huh. Uh, jesi li imala, odnosno u neko vrijeme si bila nešto, to ime je bilo povezano da si Uh, angažirana za stranku Bandića, nešto kao nekakav... Ja jesam jednom se priključila stranci. To je bilo samo tada? To je bilo samo tada, da, da. Jednostavno Milan Bandić me zamolio da mu odradim taj jedan dio dole kvartovski, ne znam, centar je bio nešto, kako to idu mm -hmm. naši vaši. Ja se apsolutno u politiku Jesi ne, to ne razumijem. Nečim kompenzirala, ne, ne, naplatila, ne, ne, iskoristila? Ne, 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 ne uh -huh. zaista. U principu ja, ja bih htjela samo demistificirati jednu stvar. Uh, uh, svi političari, bilo, bilo koji, uh, uzimaju tebe kad si ti već jaka lična. Kad, kad tvoje ime nosi ne, neki određenu stvar. Dakle, kad im ja, sam, trebaš. ja sam tad dobila te gradske četvrti i općine i potpisala sam kod javnog bilježnika da me to ne interesira. Dakle, nisam išla na te sastanke, na ta vijeća, na tih hiljadu kuna, ne znam, petsto kuna, koliko se dobije po tim, po tim sastancima jer jednostavno mi to nije bila afirmacija u smislu da zaista mi nije trebalo. Meni stranka nije trebala nikad pomoći zato što sam ja puno prije došla i u kazalište i napravila svoju karijeru. I na kraju krajeva ne može stranka pjevati koje vrste za tebe. Ti staneš, publika je tu ta koja će reći ili ne reći, mislim. Uh -huh. Meni je Milan Bandić bio beskrajno uh, simpatičan. Uh, mi smo se negdje prepoznavali po nekakvim tim energijama. On je volio tog fakina u meni. Uh, uh -huh. uh, ja prema njemu isto nisam mala nikad idolopuklomstvo kao što na kraju kraju ni, ni prema kome uh, koji kroz moj život prošao od tih velikih ljudi pod navodnicima uh -huh. što je nekome. Uh -huh. Tako da s te strane smo se mi, mi smo se jako, jako simpatizirali. Je. Uh -huh. Kako vidiš ovu perspektivu Zagreba sa ovih 14 kandidata za gradonačelnika? I ko je negdje tvoj favorit? Ja sam se zaista skroz isključila. Isključila si. Totalno sam se isključila. Ali ne možeš se isključiti kad živiš u tom gradu i a, bitno ti je, mislim, ne, ko, bitno, ko će ga mi je, bitno mi je, apsolutno mi je bitno, ali ja jednog dana imam namjeru u svoju kućicu na more otići živjeti. I to ti je kao opravdanje. I to mi je opravdanje, <laughs> zaista mi je opravdanje. S druge strane, ja imam 30 godina radnog staža a, i u mom kazalištu se dešavaju isto tako nekakve reforme i svuda. I meni, ja sam rekla, a, a, Bog mi dao glasa, Bog, majka, priroda, nebitno ko, samo mi ga oni mogu oduzeti. Dok je meni mog karaktera, ja mogu i ko i paju na ulicu sjesti i pjevati i pjevati stare ljubavi, tararirara. Dakle, ja repertoara imam, a, a, penziju ću valjda nekakvu zaraditi, nešto sam u životu i zaradila i ovaj, tako da, zaista ta, ta vrsta toga me apsolutno ne želim više da me se očeše na, na bilo koji način. E. Ali ja mislim da bi ti, da ni izključena možnost, da je nek dan morda Uh, se ti kandidiraš i za fotelju u komediji ravnateljice Ajme, to se... ne, I da to bude kraj onako tvoje ne, karijere ne, to je, to je meni nuđeno već ima tome pet godina i to mm -hmm. se stalno negdje provlači onako kroz uh, mm -hmm. barata se ti mojim imenom uh, meni jako imponira da se razumijemo uh, što možda kolege i ljudi misle, da bi, i ti ljudi to misle mogla. da bi ja to mogla dakle, ja ali bi to si... ti bi to mogla ja bi to zaista mogla da. dakle ja svoje kućanstvo vodim bez kredita bez, bez rata uh, ma matematika je egzaktna uh, ja jedino što bi kažem uh, u našoj kulturi stavila jednog menadžera i umjetničkog uh, direktora. I onda su to mm -hmm. totalno to jel uh, je. Voditi jedan teatar, ja ne bi mogla voditi teatar, zaista. Ja sad otvorno kažem da se to... Ja neću biti direktor nikada, Dobro. nikada. Jer ja nemam želudat za to. Mm -hmm. uh, voditi sudbine 200 ljudi, njihovi familija, smrti, rastava, ovaj otkazuje, zakazuje, ti više nisi apsolutno umjetnik. Mm -hmm. uh, ja u svoj posao sa svojim suprugom, uh, kad jednom stvari se otvore i krene, mm -hmm. krenu... Uh, ću imati 5, 6, 7, 10 koncerata, nastupa, nebitno, ja ću, sebi, ja ću sebi napraviti. Ta vrsta moje komunikacije sa mojim suprugom kad napravimo uh, nešto gdje se izdignemo iznad kredita, djece, probleme, školovanja, politike, uh, je nešto što ja ne dam nikome. Nešto što mene čini ovako i mladom, i zgodnom, i lijepom, i veselom, i što mi daje sjaj u oku. Uh, bilo koja vrsta... Uh, Uh, papirologije uh -huh. uh, i svega toga bi administracija pritiska. bi mene totalno ubila. Uh, ja imam tu jednu jačinu da mogu svako pogledati u oči i reći što želim, što volim, što ne volim, ali to, to su takve igrice. Uh -huh. to, su, to su igrice koji ni najmudri nisu dorasli, a ja nisam spremna biti ono šahovska figurica. Ja sam mm -hmm. mala, mala nekakva tamo pjevačica iz nekog malog kazališta. Ja nisam željela nikad ništa veliko. Mm -hmm. Ja tako volim svoj mir. Mm -hmm. Ja tako volim svoje svoj, svoj šetnje po dva, tri sata dnevno svaki dan. Mm -hmm. Osjećaj da ja raspolažem svojim vremenom. Da mene kad neko angažira. Ja sam imala upita za neke nastupe i za neke ja sam, sam rekla ne, neću. Mm -hmm svi mi živimo od novaca, sve ima svoju da, cijenu, da naravno, se razumijemo. Da, ali ali taj, taj osjećaj da ja, da ja mogu u šestom mjesecu kad se kazalište zatvori, mm -hmm. otići tri mjeseca u svoju kućicu na moru koju sam si prije 20 godina gradila, radila upravo da jednog dana imam svoju oazu, mm -hmm. to je nenaplativo. da. Ne. da. Tako da, završimo priču. Hvala, hvala i kolegama i svima, da kažem, to se uvijek imputira i obično je kad se o nekome jako, jako priča, priprema se teren za nekog drugog, mm -hmm. a naravno ta priča je krenula upravo od te priče što sam ja, eto, tako zakoketirala malo sa Milanom Bandićem da, u tom smislu da. i onda je to on će mene postaviti, on će mm -hmm, mene interpolirati. Mm -hmm. Ja kažem... Uh, ja se ne bojim i nisam ni svom čači rekla hoću i neću, ni mužu zadržala sam svoje prezime pa da meni neko nešto kaže, ovo moraš bagačka napraviti, to ne moraš, a jok dobro, bez obzira sad imala ti fotelju ili ne da li ti se čini da bi komedija nekako uvijek morala imati na repertuaru neku Jaltu ili Dunda Maroja, Absolutno. Absolutno. jednu, ne znam, gričku vješticu ili gubecbega, Absolutno. operetu ovu ili onu. Dakle, da to budu neke standardi, ali da se svakih par godina obnavljaju postave. I ljudi ja sam, to Apsolutno. Mi imamo publiku, naša publika je prvo publika koja dolazi na taj žanr. Mi smo jedno malo kazalište, ali koje ima konfiguraciju HNK, i zbor, i balet, i orkestar. Da. a Što se nama desilo sad u pandemiji, dakle, nas 160 ljudi na sceni, 80 ljudi u orkestru, 40 u u 20 u baletu, na solista, a, a glumaca, dakle, predstava od 160 ljudi, a u publici 30 ljudi. Dakle, s te strane mm -hmm. mi nismo apsolutno profitabilni. Mm -hmm. uh, ali uh, na temeljima vlade Štefančića, ja uvijek govorim, ljudi dragi, dajmo napraviti stipendiju vlade Štefančića. Da. Organizirat ćemo to, to se može, jednog glumca, mm -hmm. jednog pjevača, pa da svake godine stavimo, popunimo taj orkestar, zbor, uh, balet, dakle, dakle, da imamo da ime vlade Štefanča kao što ga vela živi. Uh, to se javljaju neki drugi animoziteti o kojima ja sad ne bi, bi razgovarao ali onda sam rekla, ovaj potres nam je pokazao ako kuća nema dobre temelje ona se ruši, ona, ona puca. Dakle, da. to, to, se dešava i sa teatrima i sa nebitno svim ostalim radnim preduzećima. A, ja, ja, mene mnogi, mnogi bi htjeli da duh Vlade Štefančića nestane pa da od njih se počne pisati povijest. Mhm. A, naše kazalište ima jednu svoju tradiciju, 70 godina i 70 godina nečega što nam je ostavio Vlado Štefančić. Na, na, na tome bi trebali graditi apsolutno repertoar. Vlado je, kažem, prvo bio mudar i znao raditi ansambl. Znao je napraviti jednu Omoginu masu. Prije 25 godina kad sam ja došla, to je bila jedna totalno druga energija. Sad se počinju neke stvari kvariti, ali da ne budem ja stara primadona kad sam ja pa ja pa ja pa sad ovi mladi ne valjaju. Uh -huh. Ne, ja samo kažem da mladi ljudi moraju uh, cijeniti ono što im je nek, neko ostavio u amanet, u nasljeđe. Uh -huh. uh, vlado je radio i strani u muzikle je dovodio vrlo vrlo mudro mi smo jadnike dobili čim su jadnici izašli da. mi smo s mama Mijom napravili sjajnu stvar ali vlado imao još jednu veću mudrost on je radio hrvatske mizikle mm -hmm. on je dakle lako je kupiti nešto što je Tako na brodu ja da, sam bila na brodu sve je to divno to da. je to lako platiš mm -hmm. prava platiš sve postoji licenca ti iz, iznad tih gabarita da, ne smiješ izlaziti ali napraviti jednu bega napraviti jednu jaltu dakle ja sa tom jaltom završavam svaki put svoj koncert i sva publika pije. Ja sam nakon Jalte znala na brzinu skinu čminku apšminkat apšmin, se i niz tu komediju se onako spuštati, interpolirati se u tu publiku i osuškivati njihove komentare. Ljudi žele još. Ljudi žele, u toj Jalti je nešto, nešto mistično, da, nešto da, puno to je nade. Neka snaga, energija, nešto začutno. nešto, da. nešto, to je zaista himna dobrote, nade, vjere u bolje sutra, u neko prijateljstvo, u neku ljubav imaginarna, taj komadi zelene livade, u to neko drugarstvo koje smo. I ljudi si to pjevuše, ljudi to žele i ne znam, ne znam čemu izmišljati toplu vodu. Tako dakle, na, nastaviti na, na bazi toga, graditi. Jako puno naslova imaju koji bi se mogli revitalizirati. Pa čak i u, u ovoj sad uh, situaciji postoje i, i, i kostimi, i fundus uh, ovaj, scenski, gdje se sa vrlo malo, malo novaca može obnoviti nešto što publika želi. Ok, malo se to preradi, prerežira. Pre dakle, sve se može kad postoji volja. Uh, Kako sam te sad navukao? <laughs> Sad je progovorila ravnateljica. Ravnateljica. A, Da, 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 ali, ali ne, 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 ne. Ja, bi, ja, bi, ja bi, ja bi, to, kažem, ja bi tako, ja bi prvo što bi, dakle, bista vladi Štefan, Štefančića a, i onda, ljudi dragi, idemo gradit, ono, ono što kaže se, ko što kaže Jalta, udarnički, hura, hura, idemo za sukat rukave, a, pogledat naravno što, što je vani, ne moramo sve copy paste Imali smo nešto, dakle, ta naša komedija je to ne postoji na balkanu takvo kazalište koje zaista uh, je taj žanr i operete i i mhm. i publika koliko god arhaična i koliko god izumire jer ja vidim kad se mama otvori zastor zaista su ljudi 75+. pet ovaj ali, ok, neka su. Da. I ti ljudi moraju imati svoj, svoj prostor medi, i u medijima i na televiziji i sve skupa ne može sve biti o... Ali to je jedna vjernost i ljubav koja traje Absolutno. kroz godine. Apsolutno. Mi smo, kod nas je, naše kazalište je zaista uvijek puno i te naše predstavi, operete i grovice Marice i kneginje Čardaša i, i Jalte i, i mame Mije i sve, dakle, i dramske predstave, A, ali zaista se uvijek traži karta više. Da. Tako da ja se nadam um, da ćemo dobiti pametnog direktora koji će to znat cijenit, a mene može uzeti ko savjetnicu. Dob, ja ću biti savjetnica. <laughs> volonterski, evo. <laughs> okay, dogovoreno. Uh, kad bi Sandra Bagarić sada dala savjet Sandri Bagarić koja ima jedno 13, 14, 15 godina, prije početka karijere i svega, uh, da pazi na neke stvari koje čekaju u životu i da pokuša izbić neke krive drine, uh, što bi rekla? Pa ja, ja bi sebi rekla, a nekako to, to, je ostalo, kažem, to je ta, ta opet intuicija. Da slijedim, sad ovo zvuči profana, slijedi srce, bude dobro, da, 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 ljudi su dobri i tako dalje. Dakle, sve skupa ne, ali, ali zaista uđu uđi u sebe i osluškuju stvarno svoje potrebe. To može biti u jednom momentu malo egoistično. A, ali nije egoizam nužno loš. Dakle, ja sam svoju mamu nedavno nazvala i rekla, čuj, to što ja perem prozore u svojoj dežali, gdje su sad paparaci duple velike, to što, mislim, ja nemam put frau Bedinerce i ovo ono, mislim, to sti krivanka, partizanka, mislim, je to se kod nas gledalo, jo, ona ima ženu za ovo, ženu za ono, pa ja glumim, super. super. A, malo pozitivnog egoizma svima nam treba. Stalno nas uče nekakvom masketizmu, odricanju. Nije sve odricanje. I mislim da, da ovaj, taj, moja profesorica meni rekla umilja to Janje dvije majke doji. I zaista taj, taj nekakav osmijeh vedrina ništa nas ne košta. A ja sam zahvaljujući toj svojoj vedrini zaista užasno, užasno pre, profitirala i, i ljudi to, to vole i čak neke stvari ako to i nemaš u sebi, stvarno se mogu istrenirati. Kao što žena istrenira, ne znam, ima 90 kila, pa odjednom mi vidiš da je ona 60, to znam, ko violina. Mm -hmm. Dakle, istrenira, može se sve istrenirati. Samo je stvar što odaberemo, što mm -hmm. hoćemo. A kako, uh, kako čistiti ljude čija ti energija onako ne odgovara ili one koji su um, emocionalni vampiri ili oni koji se javaju zloću, ljubomoru i tako dalje, a znaš da su takvi i treba ih izbjeći. Kako to reći? A... Uh, Skalperski ja už, už, užasno sam tu tu sam bez emocije totalno da ne mogu sebe prepoznati znala sam neke kvazi prijatelje samo prekrižiško da nikad nisu postali mom životu i zaista u svom srcu je prekriješko svememo na vrijeme treba raditi čišćenja. apsolutno, apsolutno. ja ja ih nekak opet tu kažem da li me dragi bog ili što a, štiti imam nekako taj, tu prirodnu intuiciju da se maknemo od tih ljudi ne, ne uspiju mi se nakačiti prepoznam ih energiju što ne, ne prepo, jednostavno i prepo, ja je u publici kad gledam to se sve moje kolegice neki kažu, jer pun teatra, neki su čoravi, nisu čoravi, ne vide dirigenta. Ja vidim svakog, ja vidim gore na uloži, ja koketiram, ja, ja, ja stalno tu komunikaciju, ja nisam, da, nis, da, da nisam skoncentrirana na sceni, ali kad ja nađem neku bakicu koja mene ovako zaljubino gleda, ja sam sva u njoj, jer to je ta jedna sinergija energije ili nečega. A, a, ne znam da li, je, da li je to taj neki bosanski mali životin, ja kažem da sam ja tvorić. Moj muž kaže ja sam nedruštvena, ja, ja se užasno činim društveno i simpatič u svoje dvorište teško primam ljude. Prijatelja imam dvije, jedno i po prijatelji su dvije. I smatram se jako bogatom. Ovako sam vrlo, vrlo dostupna, ali sam vrlo u stvari nedostupna. Nakon premijera ne ostajem, ne družim se, ne pijam. Koliko mali tvorić štrcnem repić ona je došla. Ona je došla, primijetila, primite ta ta, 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 Ja sam već apšminkana u svom krevetu. Tu sam poprilično asocijalna i ne znam, nisam imala ti prilika. Ja imam prijateljice koji mi pričaju o tim vampirizmima, ovaj, mm -hmm. nebitno muža, ljubavnika, komšije, a, djeteta. Dakle, to se može desiti i u, u familiji. Nisu ljudi kompatibilni. Mm -hmm. Brati i sestre ne moraju Darabu. biti kompatibilni. Svega toga ima. Ali evo za sad ja tom nekom usudim se, evo, bahato reći, svojom energijom, anuliram tu energiju i nekako, evo, ne, ne ulaze u moj, u moj prostor. prostor, da. To, taj neki mikrospace. Da, mm -hmm. da, da. I kažem, za sad to funkcionira, do kad će funkcionirat, ne znam. Ovaj, ali u, u principu um, imam ja te neke svoje mantrice, onako, niš, ništa, nemam te life coache i to, to sve skupa. Mm -hmm. tako. Ali to je negdje, kad negdje nešto pročitam, kad mi dođe neka knjiga, pa čekaj, ja to sve radim. To to negdje, dakle, samo si osvijestim da je neko nekad to, ne znam, napisao, stavio, modelirao mm -hmm. u nešto, a ja to u stvari čitav život na taj način radim. Ti si jedno čudo. Sandra, hvala ti aj, na dolazku. Hvala tebi. Zove me Joša. Gotova je emisija? Got... Je. Poštovani gledatelji, bio ovo je ovo još jedan Art Cafe. mi je bila Sandra Bagarić. Hvala i poštovanje.